Dobar vam dan, gledate Podnevni dnevnik. Iz zgrade Županijskog suda u Zagrebu sinoć je pobjegao Milan Ristić, tražen na temelju međunarodne tjeralice MUP-a Srbije i Crne Gore. Traže ga zbog krivotvorenja isprave i nelegalnog posjedovanja oružja. Ristić je pravosudnom policajcu uspio oteti pištolj i skočiti kroz prozor. Na Zrinjevcu je Javlja Hina temeljnog policajca udario u glavu, oteo mu pištolj te pobjegao prema glavnom kolodvoru. Prema posljednjim informacijama, oko ponoći je viđen na području Sesveta, gdje je navodno izašao iz vlaka. Znamo da je njegove osnovne podatke, da je mlađe životne dobi, star 25 godina, da je jake tjelesne građe, što je očito mu itekako koristilo za savladavanje kako pravosudnog policajca, tako i nakon toga policajca MUP-a. Što mislite, je li ta osoba još uvijek u Zagrebu, na području Zagreba? Pa to ja mogu samo sada nagađati da li je, da li nije. Mogu pretpostaviti dva scenarija. Prvi da se pritaji, da čeka da gužva prođe, a drugi da čim prije pokuša napustiti uopće prostor Zagreba ili Hrvatske cijeline. Zbog nadolazećeg blagdana Svih svetih pojačan je promet na ulazima, ali i izlazima iz zemlje. U Brodsko-posavskoj županiji preko 2 graničnih prijelaza u Slavonskom Brodu i Staroj Gradiški ušlo je oko 13.000 ljudi, a oko 22.000 ih je izišlo. Na oba prijelaza čeka se do pola sata. Gužve je bilo i na graničnom prijelazu Macelj. Preko graničnog prijelaza Macelj u Hrvatsku je od ponoći ušlo oko 16.000 putnika. Najveća gužva zabilježena je tijekom noći i ranih jutarnjih sati, kada se u Hrvatsku povremeno ulazilo i u 5 kolona. No kako doznajemo u pograničnoj policiji, većih zastoja i duljih čekanja nije bilo. U prosjeku se čekalo 10-ak minuta, a oko 11 sati promet je počeo slabjeti. Idemo iz Šladniga, idemo za Slavoniju dole. Ostajemo do Svisveta, naravno. Samo za Svisvete vraćamo se drugoga nazad. Kratko? Duže ne može. U srijedu treba raditi ponovo. Na groblje, u Slavonsku Požegu, malo ubiskati, pa podariti par ruz, pa tako. Ide malo da se malo odmorim, na more. Dan mrtvih na moru. Pa da, čujte, ja stalno hodim na groblje, a sad kad svi drugi idu pa ja imam da se odmorim malo. Danas, Bog hvala, lijepo je, nema nikakvih gužvi. Na granicama čekanja? Na granicama isto tako nije bilo, da li možda zbog subote ili ja ne znam, ali je jako lijepo, ugodno je bilo. Cvijeće i svijeće vozite sa sobom ili kupujete dolje? Imamo nešto sa sobom, nešto ćemo da kupimo dole. Pojačan promet, ali ne i veće gužve, na graničnom prijelazu Macelj očekuju se i u nastavku dana. Iz svijeta, šef terorističke mreže Al-Kaide, Osama Bin Laden, i dalje se vjerojatno nalazi u Afganistanu ili Pakistanu, rekao je glasnogovornik američke vojske u Kabulu. Istodobno je katarska televizijska postaja Al Jazeera priopćila da joj je njegova nova videosnimka dostavljena u Islamabadu. Video snimka na kojoj Osama Bin Laden Americi prijeti novim napadima 4 dana prije predsjedničkih izbora autentična je, potvrdila je Bijela kuća. Washington je jučer dobio snimku od svojeg saveznika katarske vlade. Zatražio je da spriječi televizijsku postaju Al Jazeeru da ju objavi, no zahtjev nije ispunjen, pa su američki dužnosnici ljuti, jer je arhitektu napada 11. rujna omogućeno, kako kažu, da propagira mržnju i nasilje. Nisu nestali razlozi koji su doveli do onog što se dogodilo 11. rujna 2001. Američkim građanima poručujem da vaša sigurnost nije u rukama Johna Kerrya ili Georgea Busha, ni Al-Kaide, nego u vašim rukama. Je li Bin Ladenova poruka uspjela zastrašiti američke građane? Naša vojska i obavještajne službe su najbolje na svijetu i ne mogu pronaći Osamu Bin Ladena, a on poručuje cijeloj državi kakva nam opasnost prijeti. To je zastrašujuće. Vjerujem da će ostane li Bush predsjednik biti novih napada, stoga bi svi trebali glasovati za Johna Kerrya. Mislim da u tom slučaju neće biti velikih napada. Mislila sam glasovati za Busha, sada ću to sigurno učiniti jer smatram da moramo imati snažnog vođu. Dobro je imati nekoga tko je takav, tko zna što učiniti, primjerice baciti bombu na Hirošimu ako treba, a Amerikance ostaviti na miru. Posljednji vikend prije izbora nastavlja se kampanja dvojce kandidata za budućeg američkog predsjednika. Bush obećava odlučnost u borbi protiv terorizma, a Kerry tvrdi da Amerika treba novog predsjednika nakon Bushevih pogrešaka u Iraku i borbi protiv terorizma. Naša strategija da pobjedimo terorizam uspjeva. Smanjujemo područje na kojem teroristi djeluju.
Zbog Buševih pogrešaka i krivih procjena naši su vojnici izloženi riziku, naši su se saveznici udaljili, a mi nismo stvarno usredotočeni na Bin Ladena i pravi rat protiv terorizma. Prema posljednjim predizbornim anketama, Bush i Kerry i dalje vode veoma tijesnu predizbornu utrku. Nastavljamo s domaćim temama. Kao žrtva privatizacije, tvornica stakla u Lipiku prije nekoliko godina doživjela je stečaj. Staklana ipak nije propala, zahvaljujući suradnji jedne talijanske i hrvatske tvrtke. Danas Lipik Glas ima ugovore za proizvodnju stakla s poznatim proizvođačima bijele tehnike i s automobilskom industrijom. Otkako je prije gotovo 3 godine posustalu staklanu preuzeo talijansko-hrvatski konzorcij, proizvodnja se povećala. Na dan se preradi između 16 i 20 tona stakla. Da bi se dobio gotov proizvod, otpadno se staklo pomiješano s drugim primjesama otapa u posebnoj peći na temperaturi od 1200 stupnjeva. Zbog toga 260 zaposlenih radi u 3 smjene, jer se peć ne smije gasiti. Za sada im je glavni cilj proizvodnja stakla za solarne kolektore, koja trenutačno obuhvaća polovicu proizvodnje ljevanog stakla. Zahuktava se i proizvodnja stakla za autoindustriju. Sa autoindustrijom možemo osigurati punu zaposlenost naših kapaciteta. Isto tako to je kompletno proizvod koji ide za izvoz, vrlo visoke kvalitete. Za sad radimo zadnje staklo za Ferrari sa grijačem i isto tako bočna stakla za Bentley koje je inače u vlasništvu Volkswagen grupe. Svoje su proizvode uspjeli plasirati i među vodeće proizvođače bijele tehnike. Tako sada proizvode police za hladnjake i prednja vrata za pečnice za Electrolux i za domaći Končar, a u tijeku su i pregovori s Gorenjem. Svoju proizvodnju žele proširiti izgradnjom pogona za izradu ravnog stakla. Inače, od 2001. godine u obnovu tvornice talijanska tvrtka Izoklima i hrvatska Ingra uložile su 10 milijuna eura. Nadaju se da će im zvučna imena autoindustrije i bijele tehnike povećati proizvodnju, te da će ovu godinu završiti na pozitivnoj nuli. Centar za posjetitelje, koji se zove Bunari tajne Šibenika, ovogodišnji je dobitnik nagrade Plavi cvijet za originalnost u predstavljanju kulturne baštine. No pohvale i nagrade bunarima, kažu autori, nisu pratili odgovarajući poslovni rezultati. Šibenski centar za posjetitelje, smješten u povijesnom vodoopskrbnom kompleksu Četiriju bunara iz 15. stoljeća, pored katedrale, multimedijalna je galerija u kojoj je priča o Šibeniku predstavljena na turistima atraktivan način. Prema uzoru na slične svjetske centre, osmislili su ga dr. Siniša Slijepčević i magistar Davor Hebel, dva mlada hrvatska stručnjaka školovana u inozemstvu. Tijekom 4 mjeseca od otvorenja, bunare je posjetilo 15.000 ljudi. Autori projekta ističu da su zadovoljni brojem individualnih posjetitelja i zanimanjem Šibenčana, ali ne i organiziranim posjetima. Ono što sljedeće godine očekujemo da će biti bitno bolje je odaziv grupnih gostiju i agencija sa kojima upravo sada pregovaramo i dogovaramo i ulazimo u njihov program za sljedeću godinu. Lošiji poslovni rezultati od očekivanih, kažu autori, neće ih pokolebati. Ovo im je prvi od niza planiranih sličnih projekata u Hrvatskoj, u koji su uložili svoje znanje, ali i novac, založivši svu imovinu. I dok su konzervatori izražavali zadovoljstvo suradnjom s autorima projekta pri uređenju kompleksa 4 bunara, zaštićenog spomenika kulture, etnolozi su uputili kritike zbog pogrešnog prikaza tradicionalnih nošnji i nekih povijesnih činjenica. S obzirom da smo imali izuzetno malo vremena i da su sami građevinski radovi bili iznimno kompleksni, u ovom objektu postoje nekoliko grešaka koje ćemo ispraviti, dijelom smo ih i već ispravili. U svakom slučaju do Uskrsa će biti one greške koje još uvijek postoje na ovim panoima ispravljene. Turistička sezona je završila, no u Centru za posjetitelje Bunari tajne Šibenika tijekom zime neće se baviti samo ispravljanjem pogrešaka i planiranjem sljedeće sezone. Siniša Slijepčević navodi da će organizirati bogat program, koncerte, tribine i ostale događaje, kako bi Šibenčani i njihovi gosti imali kamo izaći. Dodjelom nagrada i priznanja sinoć je u Baru u Crnoj Gori završen 9. međunarodni televizijski festival. Na njemu već 5 godina uspješno sudjeluje i Hrvatska televizija. Televizijske kuće iz 20 zemalja na ovogodišnjem su se međunarodnom festivalu u Baru predstavile s više od 100 projekata. Uz projekcije dokumentarnih i igranih filmova te reportažnog i ekološkog programa upriličeni su i okrugli stolovi o javnoj televiziji, njezinom financiranju, političkim emisijama i filmskoj produkciji. Ovdje se okupljaju ljudi, stvaraoci, reditelji, producenti, filmski radnici
sa svih eks-prostora i iz jugoistoka Europe. Pored njih uspjeli smo da za ovih 10 godina okupimo i ljude sa drugih kontinenata. A za Hrvatsku televiziju je značajna strojna, ona ovdje ipak može pokazati u jednoj velikoj konkurenciji, jer otprilike je bilo zastupljeno oko 104 i dokumentarnih i raznih drugih igranih programa. Hrvatsku televiziju bez većeg uspjeha zastupali su Orhelov Leti leti i Krelin maratonac. Nagrade sa simbolima masline, zaštitnim znakom barskog kraja, ovoga su puta pobrali autori iz Makedonije, Sjedinjenih Američkih Država, Italije i Irana. Iz sporta. Na rasporedu su susreti 13. kola prve Hrvatske nogometne lige. Evo koje će se utakmice danas igrati. Zaprešićki Inter pokušat će kod posljednjeg Međimurja izboriti ostanak na čelu prvenstvene ljestvice. Na prvu poziciju jurišaju i druga Rijeka, koja ima teži zadatak na gostovanju u Velikoj, kao i treći Hajduk, koji igra protiv Zagreba, pred posljednje momčadi lige. Zagrebčani su u dosadašnjem dijelu prvenstva već pobijedili Hajduk, a hoće li im to još jednom poći za nogom, pogledajte u prijenosu na drugom programu. Dinamo će u Maksimiru ugostiti Pulu, Osijek putuje u Zadar, a u Koprivnici Slaven Belupo dočekuje Varteks. Jedan podsjetnik prije prognoze. Večera završava ljetno računanje vremena. Tako ćemo kazaljke na satu ove noći u 3 ujutro pomaknuti za 1 sat unatrag, te računati kao da su 2 sata. Dakle, noćas spavamo dulje. I vrijeme do kraja dana. Umjereno do znatno oblačno, povremeno uz slabu kišu. Više kiše očekuje se u Gorskom Kotaru i Lici, te na sjevernom Jadranu gdje može biti i grmljavine. Najviše suha i sunčana vremena u Slavoniji. Vjetar slab do umjeren, južni i jugozapadni. Na Jadranu mjestimice i vrlo jako jugo. Najviša dnevna temperatura između 17 i 23 Celzijeva stupnja. Bio je to podnevni dnevnik. Hvala na pozornosti i ugodno vam poslijepodne. Doviđenja. Biometeorološka prognoza za subotu. U Hrvatskoj se očekuju nepovoljne biometeorološke prilike. To će sa sobom donijeti loše raspoloženje i glavobolju. Oblačno, ali relativno toplo vrijeme i dalje će biti pogodno za laganu odjeću. Zbog najavljenih poteškoća, osjetljivim se ljudima preporuča redovito uzimanje lijekova. Upozorenje. Patite li od poremećaja cirkulacije, uzmite Ginkgo Belupo. Ginkgo Belupo uklanja poteškoće u pamćenju i koncentraciji, vrtoglavicu, šum u ušima, trnce i grčeve u nogama i rukama, te ostale simptome izazvane lošom cirkulacijom. Za razliku od sličnih proizvoda na tržištu, Ginkgo Belupo je biljni lijek čije je doziranje namijenjeno liječenju, nasuprot dijetetskim preparatima Ginka, čije su preporučene doze samo dodatak prehrani. Stoga vrijeme je za Ginkgo Belupo. Napad marsijanaca na zemlju desetljećima je omiljena tema mnogih pisaca i filmskih redatelja koji svojoj bujnoj fantaziji stalno dodaju najnovije spoznaje o razvoju tehnologije i istraživanju svemira. Neobična bića s Marsa redovito se prikazuju kao okrutni osvajači koji žele kolonizirati zemlju i uništiti ljudski rod. Tu danas uobičajenu priču mladi američki redatelj Orson Welles pretvorio je u dramatičnu stvarnost. 28. listopada 1938. njujorški radio CBS počeo je emitirati uzbudljivu radijsku dramu Rad svjetova prema motivima znanstveno-fantastičnog romana Herberta Wellsa. Iako je emisija najavljena, Orson Welles ju je dramatizirao i vodio kao izravni prijenos prekidajući glazbu najnovijim vijestima o iznenadnoj invaziji marsijanaca. Dodatnu napetost stvarali su izmišljeni očevici i stručnjaci svojim uzbuđenim glasovima. Što se Wellsova radioigra više odvijala, posvuda su rasli zaprepaštenje, strah i masovna histerija milijuna Amerikanaca. Slušatelji su povjerovali fantastičnom događaju,
A najteže je tek dolazilo. Neki je panični glas izvijestio. Izgubili smo bitku. Čudovište je svojim metalnim nogama zgazilo 7000 ljudi i pretvorilo ih toplinskim zrakama u pepeo. Uskoro se javio i lažni ministar unutarnjih poslova koji je pozvao narod da se hrabro suprotstavi opasnosti. Za to vrijeme tisuće izbezumljenih slušatelja dale su se u paničan bijeg. Posvuda se mislilo da je došao smak svijeta. Poslije se pokazalo da su opće zaprepaštenje izazvali realističnost izvođenja drame, mnogi tehnički efekti i uporaba poznatih imena. Orson Welles je preko noći postao nacionalni junak kojeg su mnogi hvalili, a još više ga je htjelo ubiti zbog posljedica spektakularne radijske emisije. Čak se i Herbert Wells, autor Rata svjetova, naljutio. Moje je djelo doživjelo nedopustive izmjene. Brzo javio je u New York. Poslije teških poraza s Carigradom okruženim sa svih strana, Tursko je carstvo 30. listopada 1918. primirjem u Mudrosu obustavilo borbu u Prvom svjetskom ratu. To je bio i početak raspada golemoga imperija. Mirom u Sevru, Turska je izgubila čak 4/5 svoga teritorija. Pobjedničke sile Antante zanijekale su je i sam nacionalni suverenitet okupacijom dijelova matičnog teritorija i ponižavajućim ugovorima. Tursko je carstvo ušlo u rat na strani centralnih sila, više iz nagona samoobrane nego zbog osvajačkih namjera. Mladoturska vlada htjela je u savezu s Njemačkom obraniti tjesnace i arapske posjede koje su svojatale Rusija, Velika Britanija i Francuska. Turski je sultan proglasio i sveti rat kako bi potaknuo muslimane u borbu s neprijateljem. Onemoćalo carstvo nije izdržalo teret rata, iako je uspješno obranilo Dardanele od savezničkog desanta. Propao je i sveti rat jer su Arapi uz pomoć Engleza podigli ustanak širokih razmjera. Mirovni je ugovor zaprijetio turskom opstanku, tim više što je i Grčka napala Anadoliju. U takvim okolnostima ojačao je oslobodilački pokret pod vodstvom Kemal Paše, koji je srušio kompromitiranu sultanovu vladu i suzbio grčku invaziju. Saveznici su morali popustiti. U Lozani je 1923. novim mirovnim ugovorom konačno riješen položaj Turske, mnogo povoljnije nego u Sevru. Nova je država osigurala suverenitet na nacionalnom teritoriju, a ukinut je i sustav kapitulacija, odnosno nametnutih političkih i gospodarskih ugovora. Tijekom sljedećih godina Kemal Paša, nazvan Ataturk, mnogim reformama iz srednjovjekovne zemlje izgradio državu s republikanskim sustavom i modernim institucijama. U podjeli Turskoga carstva najgore su prošli arapski narodi. Umjesto nezavisnosti, Velika Britanija i Francuska nametnule su im protektorate. I to zbog bogatih nalazišta nafte, oko kojih se i danas kreću silnice svjetske politike. Pariz je manje siguran nego najtamnija šuma, napisao je u 17. stoljeću jedan suvremenik predstavljajući glavni grad Francuske kao stjecište prosjaka, bogalja i lopova iz redova onemoćalih i isluženih vojnika za koje se nitko nije brinuo. Planove o osnivanju zavoda za takve vojnike imali su mnogi vladari, ali ih nisu uspjeli ostvariti. Prvi je to učinio francuski kralj Louis XIV. 30. listopada 1674. Nakon 3 godine gradnje uz zvukove vojne glazbe, prvi onemoćali vojnici ušli su u dom invalida, gdje ih je dočekao vladar osobno. Nakon više od 30 godina gradnje dovršena je i velebna crkva, a prigodom njezina otvorenja 1706. kralj je posljednji put posjetio to znamenito sklonište bivših ratnika. Oko 1500 stanovnika doma različite dobi iz svih dijelova Francuske živjelo je podvrgnuto strogoj vojnoj disciplini. Ženama je bio zabranjen pristup, a oženjeni su mogli samo 2 puta na tjedan spavati izvan doma. Ta institucija prednjačila i u higijeni. Primjerice, imala je izgrađene zahode u vrijeme kad ih nije bilo u najraskošnijim dvorcima. Kako bi se spriječilo besposličarenja, organiziran je rad u brojnim radionicama. Dom invalida postao je poznat izvan Francuske, pa su ga posjetili mnogi vladari i kopirali njegov ustroj. Znamenita zgrada Louisa XIV. Poznata je i po mnogim političkim događajima. Otmica oružja iz podruma doma označila je početak Francuske revolucije 1789. Nakon kraće neizvjesnosti, Napoleon je instituciji vratio ugled kada je ondje dodijelio prve ordene Legije časti. Poslije i sam u domu invalida dobio vječno počivalište uz Panteon vojne slave. Vojni muzej u domu invalida u Francuskoj i danas je najvažnije mjesto njezine višestoljetne ratne slave.
20-ak se godina u našoj emisiji TV Kalendar pojavljivao akademik Matko Pejić komentarima iz likovne umjetnosti. Bio je autor koji je svaki svoj prilog osmišljavao, od nastajanja teksta do odabiranja kadrova na snimanju i suradnji u montaži. To svoje novinarsko i televizijsko iskustvo posvuda je isticao, pa čak i u životopisu Londonskoj kraljevskoj akademiji. Život profesora Matka Pejića ugasio se 30. listopada 1999. u 77. godini. Objavio je glasovite putopise Skitnje, Crno zlato, Jesen u Poljskoj, Ljubav na putu i Evropske skitnje. Ali nije bio samo putopisac, bio je i esejist, pripovjedač, pjesnik i slikar. Napisao je monografije o Slavi Raškaj, Vladimiru Beciću, Josipu Račiću i Vanji Radaušu, uvijek istražujući i ispravljajući već usvojene pogrešne podatke i ocjene o hrvatskim umjetnicima. Pejić je u rodnoj Požegi završio pučku školu i gimnaziju, a u Zagrebu je studirao na Filozofskom fakultetu i Akademiji likovnih umjetnosti. Upravo je na toj visokoškolskoj ustanovi proveo kao profesor najveći dio života. Zanimljivo je da je Matko Pejić doktorirao obranivši disertaciju Barok i rokoko u dijelu Antuna Kanižlića, svojega omiljenog pisca, Slavonca, Požežanina, u čijoj se ulici i rodio. Stigavši do časti akademika, ništa nije mijenjao u svome životnom rasporedu. Nastavio je skitnje, bezbrojna putovanja, šetnje galerijama, odlazio je među naftaše i seljake, u krčme, posvuda gdje je brujio običan život. Uza se je Matko Pejić uvijek imao blokić za bilježenje kratkih zapažanja koje će razraditi za svojim pisaćim stolom. Karl Wilhelm Jeruzalem, 25-godišnji sudski tajnik iz Braunschweiga u Njemačkoj, svojim je samoubojstvom 30. listopada 1772. u Wetzlaru dao poticaj nastanku jednog od najslavnijih dijela svjetske književnosti. Činovnik državnog vrhovnog suda, Johann Kessner, ne sluteći ništa, Jeruzalemu je posudio oružje kojim se taj nesretnik ubio. 2 dana poslije, Kessner je prijatelju u pismu opisao pojedinosti toga tragičnog događaja. Taj prijatelj bio Johann Wolfgang Goethe. 20-godišnji patricija iz Frankfurta na Majni, koji je već stekao slavu igrokazom Goetz von Berlichingen, zaintrigiralo je Kessnerovo pismo pa je napisao roman Patnje mladog Wertera. Taj znameniti roman izašao 1774. Svojim je sadržajem razbio životni optimizam racionalizma i dugo uzbuđivao srca brojnih čitatelja. U središtu priča klasični ljubavni trokut koji završava tragičnim samoubojstvom glavnog junaka vođenog strastvenim emocijama. Uspjeh Goetheova romana bio je velik i izazvao je pravu Werterovsku histeriju u ondašnjoj civiliziranoj Europi. Zaljubljeni su se odjevali poput Wertera, a neki su počinili i samoubojstvo. Zbog toga su uslijedili zahtjevi da se djelo zabrani. Goetheov Werther bio je i prvi roman literarnog pokreta Sturm und Drang, koji je iznjedrio neoklasicizam i romantizam, najveće epohe njemačke književnosti i više nego i jedno drugo djelo odveo ju je na svjetsku pozornicu.